Prvo, drago mi je da sam izabran za novog rektora, da je prepoznat program koji smo predstavili, znači 17.2. na Senatu, da su točke u programu koje su bile vezane za studente prepoznate, koje su bile vezane za razvoj sveučilišta, upravo prepoznate članova Senata, način na koji vidimo razvoj sveučilišta, na koji vidimo jedan zaokret kako bi naravno dobili jedno moderno sveučilište koje će biti prepoznato i naravno koje će biti sukreator budućnosti Republike Hrvatske i sve ono što je vezano za obrazovanje i naravno znanost. Ukoliko trebamo voditi ligu o razvoju obrazovanja i znanosti, ono sigurno sveučilište u Zagrebu, kao najveće sveučilište u Republici Hrvatskoj, mora biti ono koje diktira ritam i mora biti ono koje će biti mjesto okupljanja, ne samo kad govorimo o akademskoj zajednici, ne kad govorimo o gospodarstvu, i da upravo sveučilište u Zagrebu bude onaj koji će doprinijeti i razvoju našeg gospodarstva, povećanju bruto domaćeg proizvoda, naše aktivnosti koje smo i do sada pokazuju da imamo jake sastavnice, da imamo na taj način jako sveučilište, a da studenti koji završavaju naše sveučilište, naše fakultete, budu upravo ponosni na fakultetu koji završavaju, jer upravo su oni koji će kreirati našu budućnost, a mi na njih prenosimo upravo ono što je najvažnije, znanja, vještine, koje stvari dodatno privukli i nastavnike i studente, jer tada onda govorimo o bogatstvu onoga što imamo, a to je kvalitetnim nastavnim programima na kojima itekako uporno rade naši nastavnici, a znamo koliko je broj nastavnika na sveučilištu, gdje imamo veliki broj samozatajnih ljudi koji vrijedno i kvalitetno rade, samo im treba još dodatno omogućiti da upravo te svoje kvalitete u svom području djelovanja još više iskažu. Vjerujem da u sljedeće 4 godine, vezano za moj mandat koji ide 22. do 26. godine, sa timom ljudi s kojima sam pripremao cijeli ovaj dio oko i novog programa i novog načina gledanja na sveučilište, će biti podržan od kolegica i kolega sa svih sastavnica sveučilišta u Zagrebu, ali isto tako i od ostalih kolega iz akademske zajednice da govorimo o Republici Hrvatskoj, jer sveučilište u Zagrebu upravo je ono koje po svom obimu preuzima 70% iz znanstvenog i istraživačkog kadra. Riječ je o velikom potencijalu, o dragulju s kojim treba kvalitetno upravljati kako bi ono u stvari moglo pokazati sve one snage koje ima i na taj način omogućiti da još budemo više prihvaćeni u društvu, omogućiti da upravo pomoć koju dajemo ne samo u jednome dijelu gospodarstva, nego i naše šire zajednice, upravo bude prepoznata i da budemo ono što je najvažnije, ozbiljan partner za budući razvoj Republike Hrvatske.